Pozivam sada kolegicu i kolegu iz BNI Meridian Business Service da nam također, evo, ovo su sad kratki time, kratki slotovi, 5-6 minuta smo rekli, jel tako? Dakle, sa nama su Eva Pavić i Bruno Badurina, nakon toga nam na govornicu dolazi i Krešimir Profaca. Evo, izvolite. Hvala, najljepša, ali došli do neke greške, 2 sata i 15 minuta je naše predavanje. šalim se. Probat malo. Da nas malo digne. Malo je nezgodno sad nakon džina i čokolade, ali ok, imamo dobru vijest, neće biti niti 15 minuta. Dobro večer svima, moje ime je Eva. Ja ovdje predstavljam BNI grupu. BNI je grupa poduzetnika koja se redovito sastaje po formalnom programu, ne bi li jedni drugima preporukama i osobnim iskustvima pomogli doći do novih i boljih poslova bez naplaćivanja provizije. Ja predstavljam grupu BNI Meridian koja se sastaje srijedom u hotelu Internacional u 7 sati ujutro. Svi ste pozvani da nam se priključite na sastanku. Biće nam jako drago ako nam dođete u posjetu. Posebno prisutna na ovoj konferenciji je skupina pod nazivom Business Services. Većina vas nas je već imala prilike vani upoznati. Mi se međusobno dopunjavamo svojim djelatnostima kako bismo vama omogućili, odnosno za vas bili one stop shop i kako biste imali ugodan boravak i još bolje poslovanje u Hrvatskoj. Ne biste li se mogli nesmetano baviti svojim core biznisom, pružamo vam profesionalnu i provjerenu podršku bez obzira jeste li tu kao fizička ili kao pravna osoba, kako na hrvatskom tržištu, tako i na tržištu Europske unije. Naš moto je givers gain, tko daje taj i dobiva, pa vas molim da nam se slobodno obratite s punim povjerenjem. Mi smo oni koji su dijelili čokoladice, pa će vam Bruno predstaviti zašto smo bili toliko slatki. Dobar dan svima ponovo. Znači, dok ste isprobavali čokoladice, vjerovas je Vlado prvi zaustavio, koji je naš porezni savjetnik računovođa. Uz to je bila naša Vesna Dalbelo iz Aplana koja je arhitekta, koja može pomoći pri ostvarivanju vaših snova, da li za poslovni prostor ili kuću za odmor na Jadranu ili u kontinentalnoj Hrvatskoj. Znači, imamo tu Mateja koji vam može napraviti digitalni marketing, povećati vašu prisutnost na socijalnim mrežama, Facebooku, Googleu i slično. Mato koji vam može otisnuti što god želite na koji god materijal. Sašu sa osiguranjima i reosiguranjima. Luku sa ERP-ovima, ako se odlučite poslovati u Hrvatskoj, morate imati ERP koji prati hrvatske propise i zakone. I moju tvrtku koja vam može dati IT podršku. Naravno, Evina tvrtka koja vam će vam osigurati poslovni prostor u kojem ćete krenuti raditi ovdje. Ali i za odvjetnike, naš kolega Ruđer je bio jučer jako aktivan, danas je otišao u Varšavu nas predstaviti na globalnoj BNI konferenciji, pa nažalost ne može biti, on njegov kolega Sajko je tu. Ono, uz sve vaše poslovne obaveze ili želje kako bi htjeli doći raditi u Hrvatskoj, to isto možemo napraviti i za privatne. Znači, ako želite riješiti neku ostavinu, hoćete iznajmiti vilu sa bazenom na Jadranskoj obali, imamo ponudu i toga, vrhunsku u Hrvatskoj. Ako želite poslati djecu na školovanje vani, možda u neku drugu zemlju koja nije vaša nativna, nije niti Hrvatska, i tu vam možemo pomoći. Znači, obratite nam se s povjerenjem. Svi članovi našeg kluba su provjereni prije nego što su uopće stupili u taj klub. Mi jedni drugima radimo preporuke svaki dan, svaki tjedan, i o tome koliko smo dobri zavisi naš cijeli uspjeh. Znači, samo jedna brojka koju svi volimo reći, u zadnjih 6 godina, samo putem preporuka jedni drugima smo napravili 4 miliona eura bez PDV-a prometa. To je jako velika brojka. I ona označava i naš uspjeh, jer ako nešto ne napravimo dobro, preporučimo krivog člana, nezadovoljstvo se vraća i nama. Ja ne mogu Evu preporučiti ako nisam s njom zadovoljan. Tako da se možete nama s povjerenjem obratiti, što god vas zanima, kako poslovati ili živjeti u Hrvatskoj. Hvala. Hvala na pažnji, imamo još čokoladica, vrijeme nam je isteklo. Hvala.